Ovo doba godine rezervirano je za prave malonogometne turnire, a znane i neznane ekipe, one koje svojim imenom izazivaju respekt i one koje bi to tek htjele biti, žele pokazati sve što znaju s loptom na parketu. Neki novi dribling, akciju ili foru, tunel ili novi udarac špicom pod prečku. Turniri koji ih privlače moraju imati dobar nagradni fond, pravu dvoranu, publiku koja ih prati, renome i besprijekornu organizaciju. A jedan koji ima baš sve to je križevački malonogometni turnir, koji je nošen entuzijazmom i prije svega znanjem ljudi koji ga vode, otvorio je vrata svog 15. izdanja. Evo, počeli smo na iznenađenje svih nas, okupili smo 50 ekipa, iako na ovu situaciju nismo očekivali tako veliki broj, no izgleda da je igračima lijepo igrati u Križevcima i opet su se okupili u velikom broju. Draženku Kovačiću, bivšem sucu i iskusnom sportskom djelatniku, ne treba puno kako bi zadržao kvalitetu turnira. Pa imamo i nosioce i podnosioce s obzirom na veliki broj dobrih ekipa koje su ove godine pojavili na našem turniru. Morali smo napraviti takav način ždrijebanja da nam već ne bi u samom startu otpali favoriti. Da bi se svi oni dobro osjećali i bili tretirani na adekvatan način, domaćin se potrudio da ne zaostaje za prijašnjim godinama. Znači, pokrovitelji turnira su kao i svih ovih godina grad Križevci i županija Koprivničko-Križevačka, a naš glavni sponzor je Zagrebačka pivovara i sam turnir nosi naziv Ožujsko i KTC Križevci. U grupama po 4 ekipe osigurat će se dečkima da neki odigraju ipak više od jedne utakmice, pa će se tek u razigravanju 32-ice dobiti oni najbolji koji će 5.1. igrati finale. Pa teško je reći, evo, znači tu su opet prošlogodišnji pobjednici, Kafe Bar Doberman, Demet Jeans, tu je malo nogometni klub Kostušija, Billy Cherich Security, zatim imamo Franja sa svojom ekipom, Promotion Play je ovdje ove godine, Slaven Belupo sa svojom ekipom, znači ima zaista puno kvalitetnih ekipa, da ne zaboravim Mal Gal, pobjednik Križevaca od prije 2 godine, ponovo se ekipirao Benetex, također u 3 navrata prvak Križevaca, tako da je zaista žestoka konkurencija za pobjednika Križevaca. Do tada odigrat će se još dosta utakmica na kojima će suditi vrhunski suci, što Kovi nije bilo teško organizirati jer dolazi baš iz tog svijeta. Pa ima, moramo biti u trendu, znači moramo uvoditi nove snage, na izlasku su mnogi od njih, pa moramo pomladiti taj sudački kadar da u budućnosti opet imamo dobro suđenje na turniru. U narednim nedjeljama pratit ćemo razvoj događanja iz Križevaca te biti zajedno uz njih do samog finala. Pokrovitelj rubrike KTC Križevci.